Poštovano pučanstvo, danas je, kao što znate, tema glazba. Glazba je jedna od civilizacijskih vrijednosti pokretača suvremenog čovječanstva. Ovisno o povijesnom razdoblju, glazba je imala različite svrhe. Prvo, kao magijsko, ritualno, pomagalo za bogatu urod, bogatu žetvu. E sad, ako bi urod bio slab, znači da si očito falšao si. Poslije se glazba koristila u ratničke svrhe, podizanje morala, ratobornosti i rodoljubnih osjećaja. Preteče fašista. Da, danas se podizanje ratobornosti koriste... Što? Ne smijemo to reći. Ne možemo to reći, ne dolazi u obzira. A da, nema šta. Ali mogu napisat. Da, i treća faza, zabava... Dakle, bilo da je riječ o pukom pjevušenju dok se ljenčari ili pak organiziranoj radosti. Odlučio sam s vama podijeliti nekoliko zanimljivosti iz glazbenog svijeta. Jeste li znali da Elvis Presley, da je on zapravo bio plavokos? Beatlesi su se u početku zvali Johnny and the Moondogs. Misečeva paščad. Kud plovi ovaj brod? Orgulje. Aha! E pa, za vašu informaciju, nije to oduvijek bio liturgijski instrument. Postala su vremena kada se to glazbalo koristilo kao glazbena podloga za javna smaknuća. Nešto kao soundtrack. Kaže, daj mi G-mol! I onda prema tome naštimava sikiru. Najmanja gitara na svijetu velika je 10 mikrometara. Što je manje od zrnca prašine. Zamisli grinju kako roka na njoj. Uopće mi nije jasno kako su uspjeli napraviti tako malu žitricu. Prvi glazbeni eksperiment miješanja antičke tragedije roka bio je Bohemian Rhapsody od Queena. Mama! Eto ga, to je to.